Ovi gorske kruške imaju pesak. Svakako su fini. provjera stanica, javite se jedan po jedan. Ivana, ne čujemo te i Alinku ne čujemo.
Dana 12. svibnja 2016. godine u 11 sati i 10 minuta prije podne Čakovec je zadesio silovit potres. Državna uprava za zaštitu i spašavanje momentalno zaprima informacije Zavoda za seizmologiju o potresu jačine magnitude 7,7 stupnjeva po Richteru, epicentrom 2,5 km sjeverno od Čakovca. Služba područnog ureda zaštite i spašavanja 112 odmah obavještava sve žurne službe o silini potresa i mogućim štetama i žrtvama. Obavješteni su Policijska uprava Međimurska, Zavod za hitnu medicinu Međimurske županije, Javna vatrogasna postrojba Čakovec, interventni tim Gradskog društva Crvenog križa i Hrvatska gorska spasilačka služba stanica Čakovec. Istovremeno se obavještavaju župan, gradonačelnik grada Čakovca, gradonačelnici i načelnici gradova i općina na području Međimurske županije. Župan zbog siline katastrofalne nesreće mobilizira momentalno stožer zaštite i spašavanja Međimurske županije. Također, gradonačelnik grada Čakovca mobilizira stožer zaštite i spašavanja grada Čakovca i postrojbu civilne zaštite opće namjene grada Čakovca. Obavještavaju se i sve druge javne službe koje sudjeluju u slučajevima masovnih nesreća kao što je potres. Netom nakon potresa informiranja žurnih službi u službi 112 je zaprimljena dojava o jednoj katastrofalnoj posljedici potresa, a to je masovna nesreća na području grada Čakovca, urušavanje krova sportske dvorane graditeljske škole u Čakovcu s više ozlijeđenih učenika u ruševinama. Ujedno je javljeno da je nekoliko ljudi zarobljeno na oštećenoj zgradi na 4. katu. Tijekom dojave žurnim službama se prosljeđuje informacija o posebnom oprezu u svezi plamtećih požara, potencijalnog daljnjeg urušavanja građevina, odnosno mogućih naknadnih potresa. Evo, trenutno su u fazi pozivanja brojeva svih ovih službi koje smo naveli, 112, 114, dakle da svi budu obavješteni o ovoj elementarnoj nepogodi.
organizacijskog ocjenjivanja osoba i životne ugroženosti traže maksimalno 30 sekundi po osobi.
Dakle,
znanje da nam prijete i određeni katastrofalni požari, ali i ovi potresi, ja se nadam da do njih neće doći. Hvala svima skupa na organizaciji, hvala svima koji su sudjelovali i ono što sam prije napomenuo, nadamo se da ćemo se više baviti ovim preventivnim djelovanjem nego da djelujemo u stvarnoj situaciji. Ali ako nažalost do toga dođe, vidljivo je da smo svi skupa spremni. Hvala vam svima! Dobro, to je to. Ajde na klopu.